Poslije 5 dana kome, 27. prosinca 1942. u Župnom dvoru u Slunju umro je ustaški pukovnik Jure Francetić. Francetić je umro od rana zadobivenih u borbi s partizanskim seoskim stražama i srpskim seljacima, koji su ga zatukli sjekirama nakon prisilnog spuštanja njegova zrakoplova kod sela Močila nedaleko od Slunja. Jure Francetić, kontroverzna ličnost novije hrvatske povijesti, koju dio javnosti percipira kao ratnog zločinca, a drugi dio kao nacionalnog junaka, rođen je 1912. u Otočcu. Tijekom studija prava u Zagrebu pristupio ustaškom pokretu, a zbog ustaške promidžbe često je uhićivan pa odlazi u emigraciju u Austriju, Italiju i Mađarsku. Nakon uspostave nezavisne države Hrvatske vraća se u domovinu, a poglavnik Ante Pavelić imenuje ga ustaškim povjerenikom za Bosnu i Hercegovinu. U Sarajevu uspostavlja vlast i osniva prve postrojbe ustaške vojnice za borbu protiv ustanika u istočnoj Bosni. Sredinom rujna osnovao je i vodio prvu ustašku pukovniju, poznatiju kao Crna legija. Tijekom zime 1941. 1942. zapovijedao je postrojbom u borbama protiv četnika i partizana oko Sarajeva, na Ozrenu i Romaniji, te Han Pjesku. U proljeće na čelu Crne legije protroje u istočnu Bosnu i izbio na Drinu, čime je postao nacionalni junak u NDH. Potom s dijelovima Crne legije sudjeluje u borbama na Kozari i za Bugojno. Nakon protjerivanja partizanskih brigada iz doline Vrbasa, sudjeluje u pothvatu prema Livnu i Tomislavgradu, da bi potom bio imenovan zapovjednikom stajaćih zdrugova ustaške vojnice. Polazeći u Liku, gdje je trebao preuzeti zapovjedništvo, ranili su ga i zarobili partizani. Bilo je i nepotvrđenih glasina da je na motoru njegova aviona izvedena sabotaža. Partizani su pokušali spasiti Francetića kako bi ga razmijenili za svoje drugove, no nije preživio. Ustaške vlasti su vijest o njegovoj smrti objavile tek 3 mjeseca poslije. Iako ga je poslijeratna historiografija proglašavala ratnim zločincem, odgovornim za progon i smrt Srba i Židova u Bosni i Hercegovini, lik Jure Francetića pretvorio se u svoj vrsni hrvatski mit. Tome u prilog ide i priča o njegovu spomeniku u Slunju, koji je nekoliko puta postavljan.